Osjećate li vi da je ljubav u zraku ovaj mjesec? Ja da. I iskreno htjela sam za Valentinovo objaviti video sa malom pričom o mojoj partnerskoj ljubavi koju živim već 17 godina. Ali onda sam shvatila da postoji jedna važnija ljubav, bez koje ne bi bilo ni te partnerske. A to je ljubav prema sebi. Ne možemo na pravi način voljeti druge ako ne znamo voljeti sebe. Dugo vremena mi je trebalo da dokučim kako zaista voljeti sebe i što je to zapravo ljubav prema sebi. A kad sam shvatila što je, onda je uslijedilo još teže razdoblje primjene toga u svakodnevici, koje još uvijek traje. Voljeti sebe ne znači gledati se u ogledalo i misliti da si najbolja stvar koja ti se ikada dogodila. Ne znači da trebamo biti arogantni ili da se trebamo ponašati kao da smo dragocjeniji i važniji od drugih. Jer to nije ljubav, to je manipulacija kojom gospodari ego. Moj prvi i najteži korak bio je da prihvatim sve ono što ja jesam. To je značilo da prihvatim sve svoje dobre i loše strane, što mislim da je u današnjem svijetu jako teško. Jer taj isti svijet nam konstantno na sve načine poručuje da nismo dovoljno dobri, da nismo dovoljno pametni, da nismo dovoljno lijepi ili bogati. I tako nas izlaže stalnom osjećaju pritiska i nedostatka, zbog čega sam se ja stalno kritizirala i osuđivala. A to je najudaljenija točka od ljubavi prema sebi. Moj sljedeći, još bliži korak ka ljubavi prema sebi je da sam sebi oprostila sve moje ludosti i pogreške učinjene u prošlosti. Jer to je bilo najbolje što sam tada znala. I potpuno sam svjesna da ću ih činiti nove u budućnosti. Ali ne uz rečenice poput kako sam bila glupa pa sam to mogla uraditi. Baš sam naivna ispala. Ili kako sam samo smotana. Nego uz rečenicu. Ovo je bila dobra i kvalitetna lekcija iz koje sam postala još mudrija. Kod ljubavi prema sebi se radi o spoznaji da smo vrijedni sreće i ljubavi, bez obzira što drugi mislili ili govorili. I naravno, radi se o tome da smo sebi najbolji prijatelji i da uživamo u vlastitom društvu, bez potrebe da nas netko drugi usreći. To je naš posao. Evo nekoliko savjeta kako možete započeti sa ovim putovanjem. Upoznajte se. Pratite u toku dana svoje misli i uvjerenja. Pratite sebe i svoj unutarnji govor. Što mislite o sebi samima? Što mislite o svojim mogućnostima? Što mislite da vam je najveća mana, a što vrlina? Nakon toga možete sastaviti popis stvari koje vam se sviđaju na vama. Meni se prva na tom popisu našla rezilijentnost i mogućnost da uvijek krenem iz početka. To je ono što me oduševljava kod mene. Svaki put kad pomislim na moje dobre strane. Onda sastavite popis stvari na koje ste ponosni. To mogu biti prijateljstva, postignuća, bilo što vas čini ponosnim. Ja sam recimo jako ponosna na svoju obitelj i brak koji smo izgradili. Kada sastavite sve te popise, onda možete izazvati sebe i izabrati jednu stvar koja vam se najmanje sviđa na vama i polako je početi mijenjati. Počnite razmišljati o načinima kako to promijeniti. To može biti bilo što, od vaše težine do vaših karakternih osobina. Samo bez kritiziranja i osude, molim vas. Ono što ja još radim u toku dana kako bi izrazila ljubav prema sebi je da pronađem vrijeme u danu za svoje hobije. Da pronađem vrijeme kako bi opustila svoje tijelo.
Slavim svoje male svakodnevne pobjede i ponosna sam na svaku od njih. Čestitam sama sebi na njima. I za kraj, još jedna jako bitna stvar koju je važno primjenjivati svakodnevno, a to je postavljanje granica, kako u odnosu s drugima, tako i u odnosu sa nama samima. Meni osobno bude jako teško reći ljudima ne i postaviti granicu, ali stalno se podsjećam da to izgovoreno ne njima znači da meni i da je to način na koji ja sebe štitim i čuvam. To je način na koji ja validiram moje vrijeme, poštivam moje emocionalne kapacitete i slavim introverta u sebi, odnosno ono što ja jesam, jer i to je još jedan od načina ljubavi prema sebi. Biti ono što jesmo. Nadam se da vam je ovaj video poslužio kao inspiracija na koje sve načine možete sebe voljeti i da ćete ih što više primjenjivati u toku dana, jer kad smo sretni i ispunjeni, onda smo i bolji za naše okruženje i ljude koje volimo. Sretno vam Valentinovo i slavite ljubav svih 365 dana u godini.